Mnoštvo prijatelja, navijača i obitelj uz svirku i pjesmu dočekala je našeg srebrnog paraolimpijca Velimira Šandora u zračnoj luci Franjo Tuđman na povratku iz Tokija. Bio je to emotivan trenutak za sve. Ja sam davno rekla, još prije nek što je išao u Tokio, bratiću mome Marijanu, ako ne bude prvo, bit će drugo. I bilo je, hvala Bogu, drugo. Imamo zlato u Parizu sigurno, a potrudit ćemo se ga ići osobno tamo gledati. Evo, to bi bilo lijepo da ima cijelu kolekciju. Svakako, ali to će biti, mi to znamo, jer Velimir je pun energije, volje i mislim da mu je to zlato jako blizu. I sad je bilo blizu, a Pariz nije upitan. Kako ste sve ovo skupa doživjeli? Svi smo se ono nadali, nekako i vjerovali da će biti ta medalja opet, ali ono, već dvije olimpijske medalje, stvarno velika stvar. Eto, veselo i tužno, naplakali smo se uz televiziju i tako. Je li bilo teško pratiti ga ovako na daljinu, znati da je on tamo u Japanu dalekom? Je, bilo je teško, ali opet evo, hvala Bogu i radosno. Spomenimo kako je Velimir osvojio srebro u bacanju diska u kategoriji F52. Nakon dugog puta i napornog natjecanja te nekoliko prospavanih noći, Velimir je pun dojmova s paraolimpijskih igara. Mi smo došli tam s jednim ciljem, a to je da pokažemo koliko puno vrijedimo, jer velim, ja sam nekada poslije europskog prvenstva u 6. mjesecu sam sam, znači, koje nije mi završilo rezultatski onak kako sam očekivao, ali sam uzeo broncu. Znači, ja sam tog momenta znao da me u Tokiju čeka neke veliko. Na ono kad se nismo mogli pripremiti, to je bilo da je natjecanje stvarno vremenski jako iscrpljujuće bilo, jer pojaviti se u 5 sati na olimpijskom stadionu, a doći na red, bacati u 9 na temperaturi po noći, na večer, znači ovo vrijeme, 30 plus stupnjeva, a vlaga, ne znam, ja 50-60, znači to je ono, uhvatiš neke ovak za, neke se primiš, ti, to je mokro, to curi voda, znači sa svih strana, tako da ja sam zato na sebe i na svoj tim trenera i na cijelu ekipu preponosan i stvarno prezadovoljan kako je sve završilo. Ono što sigurno sada slijedi je velika proslava, ako ne i više njih. No Velimir ističe. Ono kaj mi treba, to je jedan kvalitetan odmor. Znači, dogovorili smo se nekak da ćemo sad ovaj 9. mjesec dati si mira, ja od trenera, trener od mene, idemo svaki napraviti negdje svoj džir, neki odmorit se i krenuti lagano u pripreme za Pariz. A prije toga imamo dvije usputne stanice, svjetsko i europsko prvenstvo. Tako da velim, niš neću obećavati, niš neću, ali nekako onak, ima nekakvog baruta još u meni, to mi je ovaj rezultat dao, tako da idemo u Pariz i onda budemo vidjeti kaj ćemo dalje.